Nalazimo se na sajmu vjenčanja Vedic Day koji se održava do nedjelje u Spaladium Areni, a sada ćemo saznati tko je sretni dobitnik vrijednih nagrada koje je pripremio organizator sajma vjenčanja. Idemo vidjeti. Kao što možete i sami vidjeti, interes je bio velik. A uskoro ćemo saznati tko je osvojio ove vrijedne nagrade. Preko 10.000 pojedinačnih komentara je bilo. Sretna dobitnica je Nina Čendo, čestitamo.